Niestety, bym dała domęcona do domęcona Wiktora. Kako? Nikako, eto kako. Da, nikom, ali eto, jedba, kraj s krajem. Eto, moj djete. Uglavnom sami, bolesni, teško pokretljivi i jedva kraj sa krajem sastavljaju. Dosta je ovakvih slučajeva širom Bosne i Hercegovine, posebno uz obale Drine, u našem Podrinju. Mnogi su ostali sami, da li zbog rata i ratnih dešavanja ili su mlađi naraštaji otišli za kruhom po bijelome svijetu, ali bilo kako bilo, ipak naše nane i djedovi su tu, na svome topraku, kako navode dokle je dragi Bog propisao. Zahvaljujući humanim ljudima, donatorima, onima koji od svoga imetka izdvajaju baš za njih, djedovi i nane nisu i nadamo se da neće biti zaboravljeni. I nakon Mubarek mjeseca Ramazana, volonteri humanitarne organizacije Help Other Salzburg na čelu sa Dževadom Islamovićem nastavljaju svoju humanu misiju da budu produžena ruka pomoći svima koji su u potrebi, posebno u krajevima širom Podrinja. Tako su proteklih dana obišli nekoliko mjesta na prostorima Zvornika, i to Kamenicu, Glode i Jošanicu. Razlog njihove posjete je podjela prehrambeno-higijenskih paketa, ali i topla riječ, riječ utjehe i dove milostivom, da će našim nanama i djedovima podariti zdravlja, sreće i svakog hajra. Hoću se zahvaliti da ste živi i zdravi, koji nas oblazite i dolazite nam i donosite nam ovo ovako, ovo nikad nije bilo, bilo je nekad, ali nije ovako nikad ko ove godine. Eto. Da je živ i zdrav koji se pobrinuo za nas i obišao nas i da mu Allah da lijepo zdravlje, veselje, povećao na faku, a i nama lijepo zdravlje, pa da nam opet dođite. Eto, hvala vam koji ste došli. Kako nam šalji? Šta ćemo? Kako nam je Allah dao? Elhamdulillah. U ovo još jednoj od bezbroj pruženih pomoći i podjela, volonteri su posjetili i nanu Fatu Jašić iz Jošanice. Posljednjih nekoliko godina ona je živjela sama u naselju Kadrići, u kući koja je vidno oštećena prilikom klizišta. Da bi živjela u boljim uslovima, bila bliže ljudima, Hadžija Muharem Sinanović, poznati kao Šiško, poklonio joj je zemlju gdje je prošle godine započela izgradnja nove kuće. Ovih dana završeni su fini radovi, a humanitarna organizacija Help Other Salzburg donirala je novu špored jer je to bila njezina želja. Ovoj nani je potrebno još stvari kako bi kuća bila urađena onako kako treba. Njezine suze i zahvalnost nikoga ne mogu ostaviti ravnodušnim.
Klanjat će mi ljudima što ću pomoći. Ne dobivam ništa, nikakve pomoći. Nema kakav to ti ima, ništa ne. Mnogo ste mi činili po hladnom pomoći. Nema nikakve pomoći, nikakve dobivam. Ako je neko voljan da se uključi, mi ćemo biti na raspolaganju da stvari dostavimo na odredište. Zahvalnost, suze i dove za sve one koji se na ovaj ili sličan način sjete dolaze upravo od njih. Njih koji su za sve nas dali u životu i više nego što su u teškim vremenima i mogli. To su naše nane i djedovi. Želiš neku nanu i djeda obradovati, izazvati neopisivu sreću i zahvalnost, onda to možeš uraditi preko nas, preko onih koji su non-stop na terenu i prelaze sve prepreke da dođu baš do onih kojima je potrebna pomoć. Neka humanitarna organizacija Help Padre Salzburg bude vaša produžena ruka, jer zasigurno će ista doći na onu pravu adresu gdje je ovakva pomoć i više nego potrebna. Uključi se, doniraj, pomozi i zaradi se vapa. To možete uraditi na sljedeće PayPal i žiro račune. Dobro se boljim vraća, mi nastavljamo dalje, a nadamo se vašoj podršci i pomoći. Vaša humanitarna organizacija Help Other Salzburg.